36. zadatak. Realna slika koja se dobije uz pomoć konkavnog sfernog zrcala 3 puta je veća od predmeta. Kolika je žarišna daljina upotrebljenog zrcala ako su predmet i realna slika međusobno udaljeni 80 cm? Skicirajmo si kako nastaje realna slika kod konkavnog zrcala. Dakle, imamo predmet i sliku. Ovaj ovdje slučaj možemo povezati s našim slučajem koji je zadan u zadatku. Dakle, imamo sliku koja je veća. U ovom slučaju na slici, našoj skici, slika nije 3 puta veća, ali je u svakom slučaju veća od našeg predmeta. Ono što nam vrijedi je da je A udaljenost predmeta od zrcala, Y je njegova visina, B je udaljenost slike od zrcala, a Y crtica je njegova visina. Zapišemo si onda što nam je zadano u ovom zadatku. Zadano nam je zapravo da je Y crtica kroz Y jednako 3. Znači, naša Y crtica, visina slike, je 3 puta veća od našeg Y, odnosno visine predmeta. Ono što još vrijedi je da je Y okrenut u suprotnom smjeru, pa ćemo ovaj 3 zapisati kao -3. To nam samo znači da su oni suprotno okrenuti. Slika i predmet su međusobno udaljeni 80 cm. Kao što vidimo, razlika između B i A će onda biti 80 cm, pa možemo napisati da je B minus A jednako 80 cm. Ono što ne znamo je koliko iznosi žarišna daljina. Formula pomoću koje dolazimo do žarišne daljine je 1 kroz A plus 1 kroz B je jednako 1 kroz F. Dakle, trebaju nam veličine A i B da bismo došli do našeg fokusa, odnosno žarišne daljine. Ovdje na slici nam nije označeno, ali fokus se nalazi u ovoj ovdje točki. Dakle, to je fokus. I ono što možemo vidjeti i u računu želimo dobiti je da je taj vrijednost fokusa nešto manja od udaljenosti slike od našeg zrcala. Vrijedi nam također da je omjer y crtica kroz y jednak minus b kroz a. Dakle, možemo izjednačiti omjer njihovih visina sa omjerom njihovih udaljenosti s ovim minusom ispred. Mi znamo da je lijeva strana jednaka -3 i to mora biti jednako minus b kroz a. Dakle, iz ovoga ćemo ovdje dobiti, kad minuse pokratimo, da je b zapravo jednako 3a. Odnosno, onoliko puta koliko je veća slika, toliko je puta i ta slika dalje od zrcala u odnosu na predmet. Sada to možemo uvrstiti u ovu jednadžbu koja nam je zadana u zadatku. 3a minus a će biti jednako 80 cm. Dakle, imamo 2a i 80 cm i iz toga slijedi da je a jednako 40 cm. Koliko je b? Ako je b jednako 3a, onda je b jednako 120 cm. I sada to sve vraćamo u jednadžbu našeg zrcala. 1 kroz a plus 1 kroz b je 1 kroz f. Dakle, imamo da je 1 kroz 40 plus 1 kroz 120 jednako 1 kroz f. Možemo sve ovo uvrstiti u kalkulator pa doći do samog f-a, a možemo i ovako reći da je zajednički nazivnik s ove strane 120. S obzirom na to da ovaj ovdje ide 3 puta, ovaj ovdje ide jednom, imamo 3 plus 1 i to je jednako 1 kroz f. Odavde nam vrijedi 4 kroz 120 je isto što i 1 kroz 30 i to je jednako 1 kroz f. S obzirom na to da smo ove veličine imali u centimetrima i rješenje ćemo dobiti u centimetrima, pa je konačno naš f odavde jednak, vidimo da nazivnici moraju biti jednaki, pa je f jednako 30 cm. I to je naše konačno rješenje u ovom zadatku.